Poslanica Filipljanima, treće i četvrto poglavlje. Dakle, braćo moja i sestre, veselite se u Gospodinu. Nije mi teško pisati iste stvari koje će vam pomoći da budete sigurniji. Čuvajte se ljudi koji rade zlo. Oni su kao psi. Čuvajte se onih što traže obrezanje tijela, jer mi smo uistinu obrezani. Mi služimo Bogu po njegovu duhu. Mi se ponosimo u Kristu Isusu i ne vjerujemo u sebe i u ono što svojim snagama možemo učiniti. Iako ja sam imam razloga vjerovati u sebe, ipak u sebe ne vjerujem. Ako netko misli da ima razloga vjerovati u sebe, taj mora znati da ja imam još više razloga vjerovati u sebe. Obrezan sam 8. dana nakon rođenja. Potječem iz izraelskog naroda, iz Benjaminova plemena. Hebrej sam od hebrejskih roditelja. Što se tiče zakona, farizej sam. Po pravednosti u zakonu bio sam besprijekoran. Bio sam u tolikom vjerskom zanosu da sam progonio crkvu. Nitko mi ne može prigovoriti da nisam potpuno izvršavao zakon i prema njemu bio pravedan. Tada sam smatrao da to nešto vrijedi. A sada, zbog Krista, smatram da to ne vrijedi ništa. I ne samo to, nego smatram da je sve bezvrijedno kad se usporedi s veličinom spoznaje Isusa, moga Gospodina. Zbog Krista sam izgubio sve što sam smatrao važnim. Sve smatram smećem samo da dobijem Krista i budem u njemu. Po Kristu sam pravedan pred Bogom, a ta pravednost nije rezultat mojega držanja zakona. Ona dolazi od Boga po vjeri. U Kristu sam opravdan pred Bogom. To opravdanje ne dolazi od držanja zakona, nego od Boga, vjerom. Sve što želim je poznavati Krista i iskusiti snagu koja ga je podigla iz mrtvih. Želim imati udjela u njegovim patnjama postati jedno s njim čak i u njegovoj smrti, kako bih postigao uskrsnuće od mrtvih. Još to nisam postigao i nisam još postao savršen, ali ustrajno nastojim osvojiti taj cilj, jer je Krist osvojio mene. Braćo i sestre, ne smatram da sam to osvojio, ali jedno neprestano radim. Zaboravljam što je iza mene i naprežem se da dostignem ono što je ispred mene. Težim ka cilju da osvojim nagradu za koju nas je Bog odozgo pozvao u Kristu Isusu. Zato se svi mi koji smo zreli tako i ponašajmo. A ako o nečemu mislite drugčije, Bog će vam i to razjasniti. Samo nastavimo slijediti svu istu istinu koju ste dosegli. Braćo i sestre, pokušajte živjeti poput mene. Pažljivo gledajte one ljude koji žive onako kako smo vam mi pokazali. Jer kao što sam vam već mnogo puta rekao, a i sada plačući ponavljam, mnogi se ponašaju kao neprijatelji Kristova križa. Njihovih način života osuđuje na uništenje. Njihov je Bog njihov želudac i ponose se onim čega bi se trebalo stidjeti. Misle samo na zemaljske stvari, a naša je domovina na nebu. Odatle i očekujemo Spasitelja, Gospodina Isusa Krista.
On će promijeniti naša bijedna tijela i učiniti ih sličnima svojem slavnom tijelu, snagom po kojoj sve može podvrgnuti sebi. Četvrto poglavlje. Zato, moja draga braćo i sestre, za kojom čeznem, moja srećo i kruno, čvrsto stojite u Gospodinu, kako sam vam rekao. Nalažem Evodi i Sintihi da budu složni u Gospodinu. Molim i tebe, moj vjerni suradniče, pomozi tim ženama. One su se sa mnom borile u širenju radosne vijesti zajedno s Klementom i ostalim mojim suradnicima. Njihova su imena upisana u knjigu života. Uvijek se radujte u Gospodinu. Reći ću ponovo, radujte se. Neka vaša blagost bude poznata svim ljudima. Gospodin je blizu. Ne brinite tjeskobno ni za što. Radije molite i tražite od Boga sve što vam treba. A kad molite, uvijek i zahvaljujte. I mir od Boga, koji nadilazi svako ljudsko razumijevanje, čuvat će vaša srca i vaše misli u Kristu Isusu. Na kraju, braćo i sestre, ispunite svoje misli onim što je istinito, što je plemenito, pravedno, čisto, ljubazno i hvale vrijedno. Sve što ste naučili i primili, sve što ste čuli i vidjeli da ja radim, nastavite i vi raditi. Tako će Bog, izvor mira, biti s vama. Bio sam vrlo sretan u Gospodinu, jer ste ponovo oživjeli svoju brigu za mene. Naravno, uvijek ste se brinuli za mene, ali niste to imali prilike pokazati. Ne govorim vam to natjeran oskudicom, jer sam naučio biti zadovoljan u svim situacijama. Znam živjeti i u oskudici i u obilju. U svako doba i u svim okolnostima naučio sam tajnu kako biti sit i kako biti gladan, obilovati i oskudijevati. Sve mogu u Kristu zbog snage koju mi On daje. Bilo kako bilo, dobro ste učinili što ste sudjelovali u mojoj nevolji. Vi, Filipljani, i sami znate da ste u ranim danima propovjedanja radosne vijesti, kad sam napustio Makedoniju, bili jedina crkva koja mi je pružila pomoć. Nekoliko puta ste mi poslali što mi je trebalo dok sam bio u Solunu. Ja se ne lakomim za vašim darovima. Želim da se obilan plod zasluga pripiše vama. Svega imam u potpunosti i još mi pretječe. Imam i više nego što trebam, otkako sam od Epafrodita primio dar koji ste poslali. Taj je dar žrtva slatka mirisa, prihvatljiva žrtva, ugodna Bogu. Moj Bog će kroz Krista Isusa zadovoljiti svaku vašu potrebu prema svom raskošnom bogatstvu. Našem Bogu i Ocu slava zauvijek. Amen. Pozdravite sve Božje ljude u Kristu Isusu. Braća koja su sa mnom, pozdravljaju vas. Pozdravljaju vas svi Božji ljudi, posebno oni iz Cezarove palače. Neka milost našega Gospodina Isusa Krista bude sa svima vama.